Vielen Dank, Herr Kollege Boris. Es folgt Herr Kollege Plenković. Hvala lijepa, gospodine predsjedavajući. Također sam podržao izvješće kolege Kasparija o prijedlogu uredbe Europskog parlamenta i vijeća o pristupu roba i usluga iz trećih zemalja u unutarnjem tržištu javne nabave Unije i onim postupcima koji pridonose pregovorima o pristupu roba i usluga iz Unije tržištima javne nabave trećih zemalja. Smatram da je cilj ovoga izvješća poboljšanje mogućnosti i razvoj veće mreže tržišta i ponuditeljima natječaja iz Europske unije, ali i ponuditeljima iz trećih zemalja. Ključ u ovom smislu vidim u dva aspekta. Jedan je da je tržište Europske unije za javnu nabavu otvoreno, čak 85% tih natječaja su dostupni i onim tvrtkama koje nisu iz EU, naši glavni partneri su tu bitno manji. Mi na taj način nudimo tržište od 352 milijarde eura. Smatram da u okviru naših pregovora o ugovorima, osobito o slobodnoj trgovini sa trećim zemljama, moramo voditi o našim ekonomskim interesima, a isto tako mogućnost lokalnim tijelima da isključe one ponuđače koji nemaju reciprocitet. Hvala lijepa. Vielen Dank, Herr Kollege Plenković. Zum Abschluss, Herr Kollege Kamal. Thank you very much. One way to help hard-working people is to reduce their taxes. One of the best ways to reduce their taxes is to reduce the cost of the state. One of the best ways to reduce